Pozdrav, ja sam Islav Neoinspektor. U današnjem kratkom videu ću vam predstaviti Renaulta Clio iz 2016. godine sa 127.000 pređenih kilometara. Vozilo dolazi opremljeno 1.5 dizelskim motorom snage 55 kW. Od važnije opreme možemo izdvojiti prednja svjetla za maglu. Prednji branik je popravljan. Također imamo ovdje oštećenja manja. Vozilo dolazi na čeličnim 15-inčnim kotačima sa novim ljetnim gumama. Generalno je u dobrom stanju. Imamo oštećenje manje na pragu. Straga možemo izdvojiti stražnje parkirne senzore. Također, evo, manje oštećenje na stražnjem braniku. Lijeva strana vozila u dobrom stanju, tek evo, manje ogrebotine od gradske vožnje. Vozilo smo provjerili sa našim mjeračem za debljinu laka kako bismo ustanovili da li je vozilo bilo naknadno lakirano. Unutrašnjost izvedena u tkanini, skroz dobro stanje. Sprijeda, prednja stakla su na struju, retrovizor elektropodesivi. Vozačevo sjedalo je podesivo po visini, bočnice u dobrom stanju. Sada ćemo vozilo i pokrenuti. Vozilo uredno radi. Nema nikakvih grešaka na kontrolnoj tabli, osim da provjerimo start-stop sustav, vjerovatno je mali pad napona u bateriji. Od opreme možemo istaknuti tempomat, imamo radio sa Bluetoothom, ručni klima uređaj. Vozilo smo također provjerili sa našim dijagnostičkim uređajem, te smo utvrdili da na vozilu nema nikakvih grešaka. Odličan mali gradski automobil, jako jeftin za održavanje i jako niske potrošnje. Ovaj automobil možete rezervirati na Neostarovoj platformi, na njega vam nudimo 6 mjeseci jamstva, te ga je također moguće financirati i putem leasinga. Očekujem vas na probnoj vožnji, hvala i lijep poz.